I pozdrav ljudi, ovdje vam je vaš youtuber Mike Branović i ovaj video ne bude Brawl Stars video normalan, plus bude negdje 2-3 minute ako bude, neće biti pola sata kao normalno. I da, ovo je obavijest inače. Ovo je jako važna obavijest jer bude promijenilo cijeli moj kanal. Pa ajde idemo na obavijest onda. Znači pitate se šta je obavijest za moj kanal? Pa obavijest je da ja više za moje videe neću govoriti hrvatski, ali ću govoriti engleski, da više ljudi možeju me razumjeti, jer Engleska ili Amerika imaju jako puno ljudi i više ljude nego nas, pa da. Ovo je malo bilo i zadnja hrvatska riječ. Doviđenja.